Osnova poljoprivredne proizvodnje je živo tlo. U današnjem videu saznajte kako organizam zvan tlo funkcionira, te oživite vlastito tlo, jer poboljšanje strukture tla te aktivacija biološki korisnih organizama direktno utječe na povećanje prinosa u poljoprivrednoj proizvodnji. Pojam živog tla često ostaje neshvaćen, te se već i sam izraz doslovno zaboravio. Svi smo svjesni činjenice da je osnovni resurs za poljoprivrednu proizvodnju tlo u koje sijemo i sadimo kulture koje želimo uzgajati. Međutim, često se zanemaruje stanje u kojem se naše tlo nalazi. Kako bi uspješno gajili bilo koju kulturu, napor uložen u oživljavanje tla višestruko će nam se isplatiti i ključ je uspjeha svakog dobrog poljoprivrednog gospodarstva. Za još video savjeta o uspješnom uzgoju voća i povrća zapratite naš kanal. Kliknite like na video koji vam se sviđa i pišite nam u komentarima sve savjete, sugestije što se novih tema tiče koje vas zanimaju. U povrtlarstvu moramo se voditi mišlju da biljka u svojoj biti nikada ne može biti bolesna, već da bolesno može biti ono tlo na kojem ona raste. Dakle, biljka se može razboljeti samo ukoliko raste na bolesnom tlu. Iz toga proizlazi i činjenica da čovjek koji konzumira bolesne biljke time šteti svome organizmu na mnogim razinama. Struktura tla, količina organske tvari u tlu te biološka aktivnost tog tla u kojoj obitavaju živi organizmi glavni su faktori koji izravno utječu na to koliko je to tlo živo. Svi ovi faktori međusobno su povezani te utječu jedan na drugi. Na primjer, kako bi oživjeli naše tlo, trebamo voditi računa o tome da povećamo razinu organske tvari u tlu. Organska tvar u tlu smjesa je manjih i većih životinjskih organizama koji tu žive, podzemnih dijelova živih biljaka, biljni i životinjski ostaci različitog stupnja razgradnje te živih i uginulih mikroorganizama. Najjednostavniji način pospješivanja organske tvari na našem zemljištu je korištenje stajskog gnojiva, malčiranje žetvenih ostataka te korištenje preparata koji u sebi sadrže koncentrirane kulture korisnih bakterija, gljivica i algi koje ulaze u simbiozu sa našom kulturom koju uzgajamo. Unošenje biljnih ostataka u tlo direktno utječe na fizikalna svojstva tla, to jest na njegovu strukturu. O dobroj strukturi ovisi mogućnost obrade tla u nepovoljnim vremenskim uslovima, lakoća obrade, rahlost, sadržaj vode i zraka i brzina zagrijavanja tla. Povećanje organske tvari utječe i na hemijska svojstva, to jest opskrbljenost hranjivima, a povoljan je utjecaj i na biološka svojstva tla jer opskrbljujemo organizme tla energijom, to jest ugljikom, stimuliramo rast korijena, omogućavamo klijanje sjemena. Više od 80% svih organizama u tlu sačinjavaju bakterije. Samo u 1 gramu tla nalazi se oko 2,5 milijarde bakterija. Razlikujemo mnoge vrste bakterija, ali ih najčešće dijelimo na aerobne, to su one koje uspijevaju samo u prisutnosti kisika, te anaerobne, one koje se nalaze u dubljim slojevima tla gdje nije prisutan kisik. Većina tih bakterija osjetljiva je na sunčevu svjetlost, zbog čega je najveći broj bakterija smješten u sloju zemlje između 5 do 25 cm dubine. A ono na što posebno treba obratiti pozornost je to da bakterije za svoj rast i razvoj trebaju neutralnu reakciju tla, to jest pH vrijednost između 6 i 7. Uloga bakterija u tlu od neizmjerne je važnosti budući da se one odlikuju sposobnošću vezanja slobodnog dušika iz zraka direktno u tlo. Tako se atmosferski dušik, dušik u plinovitom stanju kojega biljke ni na koji način ne mogu iskoristiti, fiksira u zemlju u obliku prihvatljivom za rast i razvoj biljaka.
Sljedeći u nizu živih organizama koji se nalaze u tlu su gljive. Količina gljiva koja se nalazi na 1 hektaru poljoprivrednog zemljišta često prelazi i 1 tonu. Gljive naime povoljno utječu na strukturu tla jer rastvaraju organsku materiju u tlu te pridonose formiranju humusa. Primjenom visoko koncentriranih sredstava koje sadrže brižno odabrane kulture gljivica moguće je postići simbiozu između korijena biljaka te micelija gljiva. To su takozvane hife korijena gljive koji je mnogostruko razgranatiji od korijena biljke, te se time postiže puno veća ukupna površina korijena naše uzgajane biljke, omogućujući joj tako veći pristup hranjivima i vodi. Takav oblik simbioze gljive i biljke nazivamo mikoriza. Jedan od najvažnijih životnih oblika u zemlji koji imaju izrazito veliku ulogu u povećanju i održavanju plodnosti tla su gliste. Što nam je tlo bogatije organskom tvari, to je broj glista veći. Na površini od 1 hektara njihov broj iznosi od nekoliko hiljada do više milijuna. Rad glista možemo podijeliti na mehanički te biohemijski. Gliste svojim radom stvaraju mnogobrojne hodnike u tlu te time omogućavaju prodiranje zraka. Budući da se gliste hrane biljnim otpadom, na sebi svojstven način ga prerađuju te miješaju sa okolnim tlom. Sam izmet glista mnogostruko je bogatiji nutritivnim elementima od okolnog tla. Sadrži i do 5 puta više nitratnog dušika, 2 puta više kalcija, 2,5 puta više magnezija, 7 puta više fosfora te 11 puta više kalija. Također zanimljiva je činjenica da na površini od 1 hektara svake noći gliste prerade i do 5500 kg tla. Za 1 godinu to je 81.200 kg, dok se u toku 30 godina količina rahlog prerađenog tla pretvara u sloj debeo 20 cm preko cijelog hektara zemljišta. Iako ne spada direktno u skupinu živih organizama tla, presudan faktor u kvaliteti našeg tla zapravo je izravan produkt svih bioloških procesa u tlu, a to je humus. Humus je trenutno jedan od najfascinantnijih spojeva koji se vežu za poljoprivredu i proizvodnju hrane. Često se pojam humus veže i za pojam organske tvari, pa je u poljoprivrednoj praksi dobro razlikovati 3 tipa organske tvari u tlu. Prvu takozvanu mladu ili svježu organsku tvar čine neraspadnuti i još uvijek raspoznatljivi sastojci prethodne kulture, slama, komadići gnoja. Ovo je tvar bogata spojevima koji se lako razgrađuju na jednostavnije, stvarajući pritom biljci izravno pristupačna hranjiva. Drugi tip organske tvari koja je u stadiju prelaska iz mlade u staru nazivamo aktivni humus. Nakon nekoliko mjeseci do godinu dana mlada organska tvar raspada se do stupnja na kojem krajnji materijal više nije prepoznatljiv. Ovi ostaci podliježu daljnjoj razgradnji pri čemu se još uvijek oslobađa značajna količina hranjiva. Dok treći tip organske tvari nazivamo trajni humus. Trajni humus nastaje nakon razgradnje svih lako i srednje razgradivih spojeva organske tvari. Budući da je daljnja razgradnja ovog materijala posve beznačajna, trajni humus ne oslobađa biljna hranjiva, već pridonosi boljoj strukturi tla, njegovoj sposobnosti upijanja vode, prikladnosti za obradu te općenito služi kao dugoročni depozit na račun tla. Kao što možete primijetiti, svi su navedeni faktori međusobno povezani i rast jednog od faktora živoga tla povoljno utječe na rast ostali. Na temeljima ove se spoznaje zapravo i razvila ekološka poljoprivreda, koja za glavni cilj ima održavanje biološki aktivnog tla. Da bi aktivirali tlo,
potrebno je uvesti mnoge promjene u dosadašnjem odnošenju prema našem tlu. Treba poticati razvoj mikro i makroorganizama koristeći sredstva za njihov razvoj, a ne hemijska sredstva koja upravo ubijaju mikro i makrofaunu, poput pesticida, herbicida i fungicida. Tlo je resurs koji se dugoročnim planskim korištenjem može drastično unaprijediti, te time biti osnova kvalitetnog života svakog poljoprivrednika. Brinuti se za tlo zapravo znači brinuti se za sebe i svoje bližnje. Primjenom ovih metoda u čovjeku se rađa jedna posebna vrsta zadovoljstva. Zadovoljstvo kroz spoznaju da pozitivno utječemo na prirodu oko nas te kreiramo okolinu za zdrav rast i razvoj svih živih bića.